Kraj 10. mjeseca, zadnji vikend, u Ravnom se obilježava kraj turističke sezone. I sama manifestacija je nazvana Ravanjski bronži. I tu se uglavnom prezentiraju tradicionalna jela sa ovoga prostora. A to je ovo što vidite na stolu. Razvoj čitavog prostora upravo bazira na razvoju turizma. I vjerujem da će to i gosti koji dođu ovdje to prepoznati, a što je već i kroz različite druge sadržaje koje su na ovom prostoru zaživjeli zadnjih nekoliko godina već prepoznato, gdje imamo svake godine sve veći broj gostiju, dolazaka i noćenja na ovom prostoru. Projekt koji je realizirala obitelj Čokljat ne samo da je obogatila prostor općine Ravno, nego je obogatila puno širu zajednicu. On je danas hotel Baština 4 zvjezdice koji ima sve popratne sadržaje, gdje je nekad 1901. kad je otvorena željeznička stanica Ravno prolazio Čiro gdje su se obavljale sve one djelatnosti koje su bile u to vrijeme potrebno, ono je gotovo nakon 100 godina pretvoren u vrhunski turistički objekt. Stanica je kupljena 2005. godine kao zgrada, ona je bila ruševina. Od te ruševine su bila samo 4 zida. I malo pomalo mi smo to sa svojim radom, trudom obnovili i otvorili 2016. godine. To je sve krenulo nekako obiteljska ljubav prema ovome kraju, ljubav prema Hercegovini i zajedništvo obitelji, da se napravi neki zajednički posao. Ja sam iz Dubrovnika, a s Draganom sam u kontaktu 30 godina. Radili smo skupa u Dubrovniku, prvo u GP Dubrovnika, a onda u ovoj privatnoj firmi u kojoj smo još uvijek i ja i on. Znači, radili su za Dubrovačke zidine, za društvo prijatelja koje se bave obnovom starog grada Dubrovnika, Stona, Korčule. Kako ni ja ni on nismo u ugostiteljskim i turističkim vodama, ovo nam je bio nekakav izazov i profesionalni. Pokazati ono što smo u biti radili nekakvih 30-40 godina u profesionalnom smislu. I tu je svu svoju ljubav pokazao i to se stvarno vidi u svakoj kamenu, u svakom detalju. Mi smo 2012. radili, samo radila znači vinoteka. Imamo ukupno 9 smještajnih jedinica, 2 apartmana, 5 dvokrevetnih soba i 2 dvokrevetne s odvojenim ležajima. Hotel u ovom obliku je u 3. godini, 3. sezona je završila. Trenutno smo u izgradnji druge faze hotela. U planu je i jedan veliki glorijet ugostiteljski i vanjski bazen grijani, za koji su pripremne radnje napravljene i on će sad u skorom nekakvom terminu ići. Ravno se nalazi na jednom specifičnom mjestu gdje imate pola sata do Trebinja, 50 minuta do sat vremena Dubrovnika, sat vremena Međugorje, sat i 15 Mostar, Pelješac vam je tu, vi ste u Stonu za pola sata, tako da je Ravno baš jedno specifično mjesto u koje se može doći i obilaziti te sve točke koje su popularne u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini. Zato tu gosti i biraju Ravno. Dobar dio tih stranih gostiju i domaćih sve više će tražiti mir, tišinu, prirodu, buđenje uz pjev ptica, nešto što ovdje ima. Treba doći, znači obići Vjetranicu, to je jedna lijepa špilja koja je još neispitan, neviđeni biser ovoga kraja. Skupina gostiju iz Slovenije koja nas je juče posjetila, to je ciljano zbog ovog cikloturizma. To je ova biciklistička Ćirina staza. Bivša Ćirina ruta je prenamijenjena u biciklističku stazu. Od Čapljine do Ravnog oni trenutno voze tu dionicu. Pa ipak smo najviše naslonjeni na turiste iz Dubrovnika i na organiziranje izleta i na turiste koji su u prolazu, koji idu do Kravice, Mostara, Počitelja ili Sarajeva. Pa ovdje može očekivati toplinu ljudi, gostoprimstvo, dobru hranu, dobro vino, čistu prirodu, čist zrak, blizina mora, mješavina kontinentala i Mediterana,
Mislim da su ovo prostori gdje ima perspektive i gdje je turizam tek startao. I ništa, pozvao bi ljude da se uključe u ovu priču i da je to nešto od čega se da i može živjeti.